Uživajte u rubrici Slatki vikend s Podravkom. Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u Slatki vikend s Podravkom. Danas ću pripremati kolač koji sam nazvala Crvenkapica s višnjama. A zašto sam ga tako nazvala, saznaćete na kraju emisije. Priprema kolača obično započinje pripremom tijesta, pa ću ja tako danas učiniti. Tijesto ću pripremati uz pomoć mješavine za mafine, ali neću biti mafine. Stavit ću je u posudu za miksanje. Osim mješavine potrebno mi je jedno jaje, ulje i voda. Sad kad sam sve dodala, izmiksat ću tijesto. Tijesto je gotovo. Dragi gledatelji, neobično mi je ne raditi ništa, ali dok je on izmiksao, ja sam ipak pospremila radnu površinu. Tijesto ću prenijeti u namašćeni i papirom za pečenje obloženi kalup. Obožavam ovu mješavinu za mafine, tako je jednostavna, sočna, ukusna, super je. Malo ću poravnati površinu. Kako višnje ne bi upadale duboko u tijesto, nego se zadržale na površini, prvo ću ih malo uvaljati u brašno. Ako imate svježe višnje, možete raditi sa svježim višnjama. Ja sam uzela višnje iz kompota. Ne morate slagati ko vojnike, možete si dati mašti na volju. Ovako pripremljeni kolač ide u pećnicu zagrijano na 180 stupnjeva oko 25 minuta. Kolač sam ispekla, malo ohladila i kao što sam obećala, višnje su ostale na površini, dakle tehnika sa brašnom je bila uspješna. Sad ću pripremati kremu, za koju mi treba najprije šlag. Njega ću istući do željene čustoće, a zatim nastaviti s pripremom kreme od vanilije. Sad ću pripremiti kremu od vanilije, za to mi je potrebno hladno mlijeko, prašak za kremu, vanilija. Volim kad kuhinja miriši po vaniliji. Krema je izmiksana, ukusna. Kremu ću nanijeti preko kolača. Dodatkom šlaga sam povećala volumen kreme i još sam ju malo učinila nježnijom i kremastijom. Jer će ova nježna krema uskoro dobiti crvenu kapicu. Vrijeme je došlo za pripremiti preljev. Potreban mi je šećer, zatim prašak za preljev i 3 žlice vode. Sve zajedno ću dobro promiješati. Biće to prava crvena kapica. Ostatak vode ću zakuhati. Voda je zakuhala. Dodati preljev. I vratiti da još jednom prokuha. Preljev je zakuhao. Preljev sam ohladila. I sad ću ga ovako nositi na tortu. Ravno. Evo ga. I uspješno je. Torta je prekrasna, dobila je svoju crvenu kapicu. Sad ju moram par sati ohladiti do posluživanja. Dragi gledatelji, crvenkapica je tu i dok vuka nema na vidiku, idem brzo degustirati. Da vidimo da li je ova crvenkapica ukusna kao što je lijepa. Prefina je. Nježna, mirisna, kremasta. Dragi gledatelji, želim vam dobar tek i vidimo se idući petak. Za crvenkapicu sa višnjama sam koristila jednu mješavinu za mafine, jedno jaje, 50 ml ulja, 125 ml vode, 180 g višanja iz kompota, 2 žlice oštrog brašna, jednu kremu za kolače vanilija, 500 ml mlijeka, 200 ml šlaga 5+, 1 crveni preljev za torte i 40 g šećera.